Hvala Zagrebe! Hvala na povjerenju, hvala na nadi, hvala na ustrajnosti da je prava promjena moguća. Hvala na jasnom mandatu za pravu promjenu. Hvala vam što ste vjerovali u mene, što ste vjerovali u sebe i što ste vjerovali u sve nas. Hvala još jednom za to. Hvala svim Zagrepčanima i Zagrepčankama koje su nam dali glas na ovim izborima, koje su nam dali povjerenje i dat ćemo sve od sebe da to povjerenje i opravdamo. Hvala i svim onima građanima i građanima Zagreba koji nam nisu dali glas, jer ćemo dati sve od sebe da u sljedećem razdoblju dobijemo s vremenom i vaše odobravanje u smislu boljeg modela upravljanja gradom i bolje kvalitete života za sve u ovom gradu. Zadnji dani kampanje su bili izazovni, ali ostali smo, kao što smo i obećali, pozitivni. Neću ni ponavljati sve lažne optužbe kojima smo bili izloženi. Mogu malo, čuvaljak. Borim se čitav život za ovaj grad. Borim se za interese ovog grada, protiv štetnih ugovora, protiv loših odluka onih koji su zarobili ovaj grad, koji ga sustavno zanemaruju i koji ga koriste kao svoj osobni bankomat. Moja kampanja za Zagreb je počela još 1998. godine, kad sam imao 16 godina, a da tad nisam ni znao da počne kampanja za Zagreb. Kad sam se borio protiv ilegalnog odlaganja opasnog otpada u šljunčarama uz rijeku Savu, kojima su bila ugrožena gradska vodocrpilišta. 23 godine kasnije, evo nas zajedno sa najboljim timom ljudi s kojima već godinama dijelim borbu za pravednije, za solidarnije i za tolerantnije društvo. To su ljudi s kojima dijelim viziju za Zagreb koji je zeleniji, koji je pravedniji i koji je transparentniji. Iza nas nije bilo nikakvih velikih donatora. Podržali ste nas svi građani, puno građana sa puno malih donacija. Podržali ste nas stotine volontera koji su prešli cijeli grad, pješice ili bicikli. Podržali ste nas tisuće građana koji su sudjelovali u programu. Hvala vam na tome. S ponosom ću povesti ovaj grad u bolju budućnost. I bit ću gradonačelnik svih građana, i onih kojima sam bio izbor, i onih građana kojima nisam bio izbor. Jer vjerujem da svi građani u ovom gradu, bez obzira na to kako su glasali i da li su uopće izašli na izbore, žele bolje uvjete života u svojim kvartovima, žele dostupnije vrtiće, žele bolju zdravstvenu skrb, žele više domova za stare i nemoćne, žele bolji javni prijevoz, žele bolje biciklističke staze, žele više zelenih površina, žele da ovaj grad konačno daje perspektivu mladim ljudima. To je naša misija, ali ne samo za sljedeće 4 godine, jer naš pogled ne ide samo do sljedećih izbora, naš pogled ide puno dalje u budućnost. Jer nam je doista ključna, dugoročna dobrobit za ovaj grad. Zagrebe, dali ste mi povjerenje, a ja vas tražim sudjelovanje. Sudjelovanje u promjenama. Da zajedno s nama sudjelujete u donošenju odluka
u razvoju ovog grada. Molim isto tako i za strpljenje, jer nas čeka velik posao i sve promjene koje su ispred nas neće biti niti brze, niti jednostavne. Ali zajedno možemo ostvariti sve potencijale ovog grada. Zajedno možemo učiniti ovaj grad boljim mjestom za sve, a ne samo za odabrane. Znači, doista, na kraju ove divne večeri želim još jednom poručiti. Krenimo zajedno u bolju budućnost. Zagreb to može, svi mi zajedno to možemo.